U šumi gdje su stabla govorila, a rijeke pjevale, živjela je Zlatokosa, djevojčica s kosom od zlata i znatiželjom većom od šume. Njezina znatiželja dovela ju je do kućice triju medvjeda, gdje je otkrila tajnu koja će promijeniti njezin život. Slijedite ovu priču i saznajte kako je Zlatokosa naučila da svaki dom ima svoju čaroliju, a svaki izbor svoju cijenu. Zlatokosa je živjela na rubu čarobne šume, gdje je svaki kamen imao priču, a svaki cvijet pjesmu. Njezina majka uvijek ju je upozoravala: ne ulazi duboko u šumu, draga. Tamo žive stvari koje ne razumijemo. Ali Zlatokosa nije mogla odoljeti. Jednog jutra, dok je skupljala jagode, ugledala je tragove šapa koje su vodile u gustiš. Tko je napravio ove tragove? Pitala se. Slijedila ih je sve dok nije naišla na drvenu kućicu ukrašenu cvijećem. Kućica je bila prazna, ali iz nje se osjetio miris meda i jagoda. Zlatokosa je potiho ušla unutra. U kuhinji je vidjela 3 zdjele. Jednu veliku, jednu srednju i jednu malu. Probati ću samo malo, rekla je i okusila iz male zdjele. Savršeno je, kao da je napravljeno za mene. Zatim je ušla u dnevnu sobu i vidjela 3 stolca. Visoki, srednji i mali. Sjela je na jedan i krck! Slomila ga je. O ne! Uplašila se i potrčala u spavaću sobu gdje su bila 3 kreveta, tvrdi, mekani i mali. Legla je na najmanji i zasnula. Medvjedi, otac Medo, majka Meda i mali Medić vratili su se iz šetnje. Hej, netko je jeo moju kašu, rekao je Medo gledajući praznu zdjelu. Netko je sjeo na moj stolac, rekla je Meda gledajući slomljeni stolac. Netko je zaspao u mom krevetu, zaplakao je Medić. Zlatokosa se probudila i skočila u strahu. Molim vas, oprostite, nisam htjela... Medo je bio ljut. Zašto si ušla u naš dom bez pitanja? Meda je primijetila Zlatokosinu zlatnu kosu. Čekaj, ti si ona djevojčica o kojoj smo čuli. Tvoja kosa ima moć da ozdravi šumu. Zlatokosa je bila zbunjena. Što to znači? Medić je objasnio. Naša kućica čuva čarobni kamen koji daje život šumi, ali netko ga je ukrao i šuma polako umire. Tvoja zlatna kosa jedina može pomoći pronaći kamen. Zlatokosa je shvatila da je njezina znatiželja uzrokovala probleme, te je odlučila ispraviti grešku. Pomoći ću vam pronaći kamen. Medvjedi su joj dali kartu šume s 3 zagonetke. Gdje rijeka šapuće, a kamenje pjeva, prvi trag ćeš pronaći. Gdje se drveće savija u oblik srca, drugi trag te čeka. Gdje sjene plešu bez svjetla, kamen je skriven. Zlatokosa je krenula na put s medvjedima. Prva zagonetka. Došli su do rijeke gdje je kamenje imalo urezane note. Zlatokosa je dotakla kamenje svojom kosom i ono je otpjevalo pjesmu koja je otkrila trag. Druga zagonetka. U šumi su naišli na drveće savijeno u obliku srca. Zlatokosa je isplela svoju kosu oko srca i otvorio se prolaz do pećine. Treća zagonetka. U mračnoj pećini sjene su se gibale kao da žive. Zlatokosa je blistala svojom kosom, rasvijetlivši prostor i otkrivši kamen. Zlatokosa je vratila kamen u kućicu medvjeda. Šuma je ponovno procvala, a medvjedi su joj oprostili. Naučila sam da svaki izbor ima posljedice, rekla je Zlatokosa. Ali zahvalna sam što ste mi dali priliku da ispravim svoju pogrešku. Medić joj je dao mali privjesak u obliku srca. Ovo je znak našeg prijateljstva. Sjećaj se da je čarolija u poštovanju i odgovornosti. Zlatokosa je postala čuvar šume, pomagajući medvjedima i drugim životinjama. Njezina zlatna kosa više nije bila samo znak ljepote. Bila je simbol mudrosti i hrabrosti. Znatiželja je važna, ali poštovanje tuđeg prostora još je važnije. Svaka greška može postati prilika za učenje i rast. Prirodna čarolija počiva na harmoniji i odgovornosti.